kolega, a i naravno partner u mnogim političkim bitkama do sada, gospodin Damir Bajs. Da smo htjeli biti crni, bili bi crni, ili tamno plavi, da smo htjeli biti crveni, bili bi crveni. Nismo. Mi smo ljudi građanskog centra, ljudi koji ne mašu ideološkim zastavama i koji pokušavaju osvijestiti jednu potrebu da samo rezultati, samo konkretni pomaci, bez ikada i igdje skrivanja iza bilo kakvih mržnje, sukoba, bilo kakvih ideoloških zastava, mogu ovu zemlju povesti napred. Europske zemlje, naravno, su daleko, daleko i duboko u prošlosti već shvatile ovo o čemu govorimo, i razvijene europske demokracije davno su prepoznale da građanski centar jest politička sudbina civiliziranih društava. Pa čak i kad govorimo o nekakvim polovima, ta razlika u visoko razvijenim demokracijama je minimalna između tih političkih polova. Sve to skupa se okuplja u suštini oko ideje kvalitete života, zelenog, dakle, zaštite budućnosti ove zemlje, ekologije, digitalnog, kvalitete obrazovanja, kvalitetnog zdravstvenog sustava, to su u suštini projekti. To je nešto gdje je politika puno, puno manje važna, ili rekao bih gotovo kad govorimo o razini županije, sasvim nevažna. Sasvim nevažna. Ovdje govorimo o ljudima, o sposobnosti da doprinesu sutra budućnosti onih koji danas ovdje žive i njihove djece. Nije slučajno da smo mi danas ovdje, da podržavamo Damira Bajsa kao kandidata za župana. To je na temelju svega ovog što je prethodno rečeno, a naravno i da zajedno nastupamo na listi za cijeli niz općina i gradova i naravno županijsku skupštinu. Ideja koja nas vodi je upravo ova ideja i to je ulog iza sutra okupljenja ljudi koji slično misle i na sličnim temeljima djeluju. Simile similis gaudet, nisam ja to smislio, kao što vidite, to je jedna latinska izreka. Slični ljudi se sa sličnim ljudima druže. Ljudi sa sličnim idejama, sa sličnim vrijednostima nalaze točke okupljenja i ova duga lista stranaka koja stoji iza Damira to potvrđuje. Naravno da očekujem sutra i vjerujem i nadam se zbog dobra ove zemlje da to i sutra primjenjujemo i na parlamentarnim izborima i na svim onim izborima koje nas čekaju. Obzirom da sam još tako mlad i tek u početcima svoje političke karijere, nadam se da ćemo Damir i ja imati prilike surađivati i u tim godinama koje su pred nama. Hvala vam. Hvala. Aha, ima još jedan. Što bi rekao Beljak, ti ovdje prevariti. Znaš, ono, nikad ne znam. Ajmo, još jedan. Da sam ja ipak pravnik i da mi volim našo priču, ja vam i papire, i kukis. Ovo je djetno. Tu i tamo priču, to je već monsko priču.